Tijelo Svetog Leopolda Bogdana Mandića, 75 godina nakon njegove smrti, doneseno je u njegov rodni grad, Herceg Novi. Njegovo neraspadnuto tijelo u petak 15. rujna u popodnevnim satima u Park Boke donijeli su volonteri Croce Verde u pratnji delegacije iz Padove, upravitelja svetišta Svetog Leopolda Mandića u Padovi, fra Flavijana Guzele, provincijala Hrvatske kapucinske provincije fra Jure Šarčevića i gvardijana kapucinskog samostana u Padovi fra Marka Putina. Tijelo je ranije bilo u Zadru, koji je bio prvo mjesto njegovog putovanja Jadranom od 14. do 19. rujna. Uz pratnju crkvenih zvona svečanu ulaznu procesiju predvodila je Bokeljska mornarica, a liturgiju dočeka predvodio je mjesni kotorski biskup monsignor Ilija Janjić. Ja sam preoduševljen sa dolaskom moći Svetoga Leopolda. I kao što sam rekao na početku propovjedi, nikada u svom životu nisam sa jednom velikom osjetljivošću, sa jednim uzbuđenjem tako pristupio Božjem puku. Ali to je nešto pozitivno. To je pozitivno što je i meni i tekako potrebno i važno u ovoj službi, da sveti Leopold Bogdan Mandić, koji je evo izmolio sigurno i ovaj lijepi dan, neka bude jedan obraćenik, iskreni obraćenik, i ja ću se već radovati. Iako u Crnoj Gori živi svega 3% katolika, a većinsko stanovništvo 72% su pravoslavci, ekumenizam kojem je Leopold posvetio čitav svoj život odrazio se i na cijeli ovaj pohod. U organizaciji su se uključile sve društvene strukture, neovisno nacionalnosti ili vjeroispovijesti, a doprinijeli su i brojni volonteri pristigli iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ovo je historijski trenutak za grad Herceg Novi, za Boku, a mislim i za Crnu Goru, jer dolazak slavnog zemljaka koji istina je malo živi u ovoj sredini, ali ovdje rođen, je veliki događaj za sve ljude bez obzira na vjeru i naciju. Mislim da za sve nas u Crnoj Gori dolazak svetog Leopolda Mandića predstavlja veliku milost i blagoslov za sve nas. I prosto se radujem tog događaju i hvala Bogu da smo uspjeli to doživjeti. Prije svega radost, velika radost, možda malo ponosa, ali u svemu nada da će se ostvariti ono za što se sveti Leopold zalagao cijelog života, to je jedinstvo. Jedinstvo koje ovome području itekako treba. Ovaj dolazak naravno da će imati velike posljedice, najprije na duhovnom planu, pošto ima malo katolika nas ovdje u Kotorskoj biskupiji, ali ima i pravoslavnog življa koji također zna da Leopoldovo tijelo dolazi ovdje, oni baš svetinje puno poštuju i molit će se, nadam se, da će se milost Božja i zagovor svetog Leopolda probuditi ovaj narod, da nekako više oživi vjera i jedinstvo. Ovo je dan posvećen njemu. Znači, mi koji smo došli ovdje, kao da nas ne vidite. Ovo je ispunjenje njegove želje. A mi smo se molili da mu se ispuni, jer nas je na mnogo načina zadužio. U Herceg Novom uz prisutnost svečevog tijela uslijedio je bogat program, svečana molitva večernje i bdjenje u kojem su okupljeni razmatrali tekstove iz Evanđelja, neke od Leopoldovih riječi i molili na nakane inspirirane njegovim porukama. Vjernici katoličke i pravoslavne vjeroispovijesti nisu prestajali pristizati. Sutradan u subotu središnje euharistijsko slavlje predslavio je splitsko-makarski metropolit i nadbiskup monsignor Marin Barišić. Doista! Svatko od nas danas jest jedna rastrganost i podijeljenost u sobi. U sebi smo i istok i zapad, a ponekada i jug i sjever. Nije li iz ovog Leopoldog pogleda na naš život potrebno svakom od nas doživjeti najprije u sebi, po sakramentu pomirenja, ekumenizam, cjelovitost, identiteta i osobnost, kako bi se mogli biti pažljivi i otvoreni, dijaloški i ekumenski raspoloženi prema drugima i različitima. Za vaš bračni, obiteljski i društveni život
Nužno je potrebno iskustvo radosti milosrđa Božjega. Samo s Bogom možemo humanizirati društvo i svijet. Završnu svetu misu predslavio je monsignor Ilija Janjić. Okupljenima je na kraju ponajviše poželio da tragovi svetosti koji su se po Leopoldovoj prisutnosti urezali u njih i ostanu u njima. Ne samo da ostane u neizbrisivom sjećanju, nego da nam to pomogne da naučimo otkrivati lice milosrdnoga Oca, da težimo živjeti zauzimajući se za zajedništvo i jedinstvo u našim domovima, našim crkvama, u ovom gradu Herceg Novome i svim gradovima svijeta. Nakon završnog blagoslova tijelo je u procesi ispraćeno do crkve Svetog Jeronima u kojoj je Sveti Leopold kršten, a potom je u pratnji delegacije nastavilo put prema Dubrovniku, Splitu i posljednje Rijeci, odakle će biti vraćeno u Padovu.